Stanite, trebam vas nešto jako bitno, ok? Ako ste novi i ako gledate ovaj video, a niste pretplaćeni iz nekog razloga na kanal, hashtag road to 200k, a ako ste se pretplatili upravo sad kad gledate ovaj video i dobit ćete srce na komentar. Ljudi moji, cilj nam je ove godine doći do 200.000 fucking subscribera. Uz vašu pomoć, šerajte kanal, lajkajte da uđemo recommended, meni bi to fakat jako puno značilo. Danas gledamo nešto, znači pašćete na guzicu kad vidite ovo što ćemo danas gledati. Najluksuznije kuće na svijetu i ovo je novi serijal, ako podržite se na 2000 lajkova, obavezno nastavljamo to raditi dalje. Daj Bože da neko od vas ima barem 1% ovog što ćemo sad vidjeti. Mikronis Hrvatska, najbolja ponuda gamerskih računala, mobilnih uređaja, laptopa, tableta, konzola i druge gamerske i poslovne opreme. Najkvalitetnija oprema po brutalno dobrim cijenama. Poslovnice možete potražiti u Zagrebu i Zadru ili pogledati ponudu na našem web shopu. Link web shopa nalazi se u opisu videa. Mikronis Hrvatska. Samo da vam kažem, vrijednost ove kuće je 250 milijuna fucking dolara. Ja moram godinu dana raditi za to, jebote. Evo vas, 250 milijuna dolara je vrijednost ove vile. Stari moj, ja moram raditi godinu dana za to. Godinu dana neko je kupio ovako. Uglavnom, neki siromah je kupio vilu, znaš, da mu ne bude dosadno kad mora ujutro u 6 ići na posao i znaš, da može helikopterom ići, da onda ne bi vozio neki trabant. Ja sam negdje do... Da, evo dolje sam pogledao i to je bilo to. Pogledajte vi kućerinu, bazen, klasika. Gledajte gore helič, stari moji. Pogledajte vi ovo, ljudi moji. Koliko on to ima terasa? 1, 2, 4, 6, 8. Ne možeš tu brojati 1, 2, 3. Sve šta ima ova kuća moraš brojati 2, 4, 6 ili 5, 10, 15. Pogledaj ovo, balkon 1, terasa 2, terasa 3, ovdje gore neki minibar. Tamo gore na ovoj šta ovo, nije to, ne, nisam htio sam reći garaža, ali nema sam misli da bude garaža ovdje dole, kad frajer ima garažu ovdje iza. O, ljudi moji, je doslovno, ova kuća već sad izgleda bomba. Pogledajte vi ovo tu, ne znam, nisam vidio gdje točno piše da je ova kuća, ali nije niti bitno. Amerika, logično. Frajer, pogledaj Lambo dole, gledaj ovo. Oooo, all timer, kad bi ušao unutra, samo da me pitaš, uzmi si šta hoćeš sine, uzmi si jedan autić i pusti me da idem doma. Samo me pusti na miru. Gledaj ovo, all timeri, ovaj auto vrijedi, nemam pojma koliko vrijedi, ja znam da je jako puno. Sada gledamo neke, šta je ovo? Frajer ima, ne, stani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha, ima smisla. Znači, frajer svaki dan nove tenisice i ovako raspoređeno, fino. Jer bilo bi glupo ići u jedno te istim tenisicama 2 dana za redom. Mislim, ono, realno. Frajer ima svaki dan nove tenisice i to istu marku, sve isto. Uglavnom ima lik. Gledaj ovo. Stari. Šta je ovo tu? Top. Top je, top za film. Stari moj, ja sam ljubomoran na ovo. Ja želim ovo, what the fuck, lajkajte video ako želite da kupim ovo sve. Pravo, kupit ću samo jednu sjedalicu i neko platno i projektor za 100 eura. Ako i to. Stari moji, pogledajte vi kolika fucking kućerina. A daj, on ima sve doma, on ne mora ići nigdje. Gledajte vi, molim vas, ovu prosto... Ne. Da vratim, mislim, neću vraćat, vidio sam ogroman TV, gledajte televizor. Stari moj, kaj je ovo? Je li ovo akvarij ili televizor? Stari moj, meni jedna strana kuće nije široka koliko ovaj televizor. Ne, tu doslovno dođeš unutra, moraju ti euri izlaziti iz džepova, ne, nema druge. Stari moj, gledaj ti televizor, Isus. Vidio, da, i se onda podijele fino na 5. Opa! Tu je trezorčić, tu unutra bi bilo lijepo zavirit, ali to neće vjerojatno pokazat. Ko će ovo otvorit? Gledaj koliko ovih klipova ima za otvarat. A, vidi Nikon, a? Canon, šta je ovo, neki stari. I to full srebro, vjerujte mi, unutra su pare. Da. Imam ja jednog, ali mali. I metal. Niš ne valja. Ima 2 kune. O, nemoj me zajebavat. Motor u blagovaoni. Kad ti zafali malo kruha, a šefika na godišnjem, fino sjedneš na motor, odvežeš se na drugi kraj da uzmeš kruh i vratiš se. Gledaj ovaj pribor za jelo garantiram košta više od mog života. Ovo kad bi mi palo, stari moj, sam bi rekao ono, GG unlucky. Like ako mislite da ovi patuljci imaju bolji život od mene. I vas. Zajedno. Jesus. Pogledajte vi, stari moj. Šta je ovo? Ovo je kuhinja. What? Kako je ovo sprava? Šta je ovo? Ne zeri! Vidimo neki kotač, šta je ovo? Zavrti neko vitlo, šta je to? Ovdje možeš komplet svinju preraditi, samo je staviš gore na to i vrtiš. Ili goveda, šta već jedno. Stari moj, pogledajte vi kolika je ovo kuhinja. Gledaj, pogledaj, Ovo ste samo u filmu mogli vidjeti. Znači, ovog ste mogli vidjeti samo u filmu. Vrh, gledaj ureda. Zamislite da snijam, da me to pozadina kao dobrodošli moj novi luksuzni ured, ja sam Archer i neću ništa snimat, neću ništa govorit, ali ste u mom uredu, to vam je dovoljno. Bentley, Rolls-Royce, Bugatti. I ovaj gore, ne znam koja je marka ovog helikoptera, ali neki fuš sigurno. Rabljeni. Evo, ovo je slika od 2-3 miliona dolara. Šta da vam kažem, čutač. Normalno teretana to mora imat, to je klasik. O, ovo je dodatna oprema, ja vjerujem. Ha, ovo kupite i dobite ovu gospođu kao, ili gospodičnu, kao dodatnu opremu. Gledaj, plaža, ovo je realno plaža. Da se ne lažemo, gledaj ovo tu. Jedan dan da mi je u toj kući biti. Molim? Lik ima televizor u bazenu. Stari moj, gledaj ovo. Ovo još nisam vidio, znači da televizor izlazi iz neke posebne prostorije da ga oni iz bazena mogu gledati. Doslovno susjedi ne moraju plaćati kablovsku. Fino, vidi ovi gore što su iznad njega, samo ovako stanu malo gore i mogu direktno gledati kad je utakmica, osim ako ovaj ne gleda neke, ova baba ako ne gleda neke turske serije, e onda su ga nadavljali. Ali, kako jebeno, stari moj! Ko bi dao jedan dan samo u ovakvoj kući? Ne mora čak ni biti ovako, može biti slična, eto. Na pola manje da ima stvari nego ova. Jesus, ja brinem da bi se ja izgubio kad bi ušao u ovu kuću. Gledajte vi koliko je to. Aaaa, mama mia. A da, bilo bi glupo da nema i nešto za masažu. Doslovno tu imate sve. Mene bi, evo iskreno, mene bi bilo strah uopće. Naprimjer, zamislite ovo. Dođete kod ovog lika na večeru, fino. I pritisnulo vas, razumijete. I morate na WC. I fino uđete na WC i kad ste gotovi, pustite normalno vodu, nećete biti ono džubre, nekulturno pustite vodu. I pritisnete ovo gore da pustite vodu, jel? I stvori vam se plazma s jedne strane. S desne strane izlazi šampanjac. A s lijeve papir da vam automatski, da izvinete, obriše dupe. Aaaa, Jesus, 250 fucking miliona. Motori na ovim, na šankovima. Gledaj ovo. Motori od ovog, golf teren, da. Motor od čamca, golf tereni. Imaš možda i, ne znam, šta bi još mogla imati? Za nogomet, za košarku, za svaki sport, jedna prostorija. Gledaj, pogleda. Aaaaaj, ne, ovo ljudi moji, da me neko ubaci unutra, gledajte ovo tu, ovo je moja soba, ja uzimam ovu sobu, dajte mi ovu sobu, please, ako ikad budem gost u ovakvoj kući, u ovom ili nekom drugom životu, ja uzimam ovu sobu. Šta je ovo, šta radi s ovim? A da, možda s tim zlato, ono, kad treba prepoloviti onu ploču zlatnu na pola, onda ga fino s tim. Kroz fikar i... Ljudi moji, to je bilo to što se tiče ove kuće. Pogledajte još jednom, ovo ćete samo vidjeti ovdje. Možda ako se rodite ko Dan Bilzerian u nekom sljedećem životu ili ne znam, milijunaš, neki multimilijunaš, da možete izdvojiti siću, neki 250 miliona dolara i ovo je vaš. Tako da ekipa, to bi bilo to, ja se nadam da ste uživali u ovom videu, ako jeste, obavezno pretplatite se na kanal, hashtag Road to 200k, ovo je prvi serijal, odnosno prvi video serijal koji smo počeli, ako budete htjeli da gledamo luksuzne kuće, luksuzne aute i neke druge luksuzne stvari, napišite mi obavezno dole, svaka ideja je dobro došla, mi se vidimo u sljedećem videu. Meni svaki subscribe jako puno znači, vama je to sekunda posla. I to je to, vidimo se u sljedećem videu, možda vam se javim i uz ovakve vile. Vidit ću koliko ću moći zaraditi. Ćao!